Jako je važno znati da danas, osim toga što kreativna kulturna industrija na svojevrstan način doprinosi gospodarstvu općenito i razvoju društva, jako je važno znati da razvija još jednu vrlo specifičnu vještinu, a to je kreativnost, koja realno će biti nešto što će biti jedna od ključnih vještina da bi se čovjek snalazio u budućnosti, da bi radio na neki način u svim segmentima društva. Jer vi danas teško da znate šta će se desiti za 20 godina i koja će zanimanja i kompetencije biti ključne i važne. No, ako se razvija kreativnost, što umjetnost razvija, onda ćete dobiti ono nešto gdje ćete se u svim segmentima društva moći dobro snaći. Hvala lijepa, dobro jutro ili dobar dan svima. Evo, nedeljno je prijepodne, ali i dobra prilika da danas govorimo o jednoj temi koja je za Hrvatsku izuzetno bitna, to je tema gospodarstva ususret izborima za Europski parlament. Kao što sam prije dva tjedna najavio kako je to lista koja će zastupati i promovirati i nove politike, i nove vrijednosti, i nove ljude, i nove sadržaje, tako da to podrazumijeva i nove ekonomske politike, pa evo vidite i ovdje gore na slajdu da će glavna područja naše ekonomske politike biti industrijska politika i inovacije, digitalna agenda za Europu, kohezija, razvoj, europski fondovi, mala i srednja poduzeća, poljoprivreda, te tržište rada i zapošljavanje. Naravno da je hrvatska industrija, hrvatsko gospodarstvo na prekretnici i danas, kad pogledamo izvješće indeksa globalne konkurentnosti, Hrvatska je na 68. mjestu od 140 zemalja. Prema tome, jedini ispravni put su poticaji inovacijama, poticaj novim tehnologijama i digitalizacija. Ono za što smatram da Hrvatska ima šanse, to je da jedina gospodarska pa i demografska politika je da u Hrvatskoj prosječna neto plaća bude 1000 eura. To znači